Bog društvo, mi smo Delfi i Jasmin, a ovo je Fav and Chic. Danas ćemo vam pokazati kratak pregled svega što je bilo u Open Musicu. Znamo da umirete od želje da sve još jednom vidite. Ono in i ono out. I to možete vidjeti isključivo ovdje, u našem super ekskluzivu. Ramiro je otvorio Open u stilu hip-hopa. On je breakdance senzacija. I dečki, alternativni look je jako u modi. Da, ja bih mu također čestitala. Ne sviđaju mi se previše uređeni dečki. Sasvim si u pravu, slažem se. On je in. Da, definitivno in. Druga izvedba, Jim i ja. Nije mi se svidjela koreografija. Puno ukrasa, malo sklada, puno ideja, a malo smisla, zar ne? Da, odjeća mi se nije svidjela, ali mora im se priznati da je print od kave totalno in. Ne, nisu me previše uvjerile. Out. Da, print je lijep, ali ne spašava, dakle out. Sad je red na Niki, Pedru i novom dečku, Simoni. Svirali su pjesmu koju je napisao taj Simon. Kruži priča da je Lunin dečko. Stvarno? Pozvao ju je na scenu i posvetio joj pjesmu. Da, bilo je prekrasno. Što ne valja? Ne, nije mi se svidjelo, nisu dovoljno cool. Super, out. Da, priznajem da im ni odjeća nije bila dobra, to je out. A sada, iznenađenje dana. Bila je to neočekivana izvedba Ambar i Matea. Ja to nisam očekivala, ne znam za tebe, ali ja mislim... Nija, ali bili su fantastični. I gledajte styling, totalno in. Show je bio briljantan, pjevanje besprijekorno. Kako su samo lijepa, to je ljubav, Delfi. A to misli i publika. Poslušajte sve te uzvike i taj pljesak. Bili su nevjerojatni. Ultra in. Super in. Očekujemo da će imati još mnogo takvih izvedbi jer su zaista bili pun pogodak.